Svi smo svjedoci kako je sezona respiratornih bolesti i viroza u punom jeku. Nakon što su u protekle dvije godine epidemiološke mjere protiv COVID-a gotovo potpuno potisnule ostale slične bolesti, ove godine gripa je, kažu stručnjaci, malo uranila. Poranila je obično, mi smo očekivali negdje, to je tijekom siječnja i krajem siječnja, kad se nama udarni val gripe javljao, dugi niz godina, ali evo, sve je malo drugačije od kada je pandemija COVID-a nam se pojavila i dok unazad par godina o gripi nismo ni razmišljali. Sad, od kad smo bili od početka COVID-a, zaključavanja i svih drugih čuda koje smo prošli, malo smo o gripi razmišljali, više smo bili usmjereni svi, pa i građani, pa i mi naravno, na sam COVID, ali evo, gripa je tu. Krajem studenog započelo je i cijepljenje protiv gripe koje se nastavilo početkom prosinca u ambulantama liječnika opće prakse. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije kažu velik broj ljudi odazvao se cijepljenju. Uglavnom najveći dio toga je distribuiran na teren u ordinacije, tako da su se građani procijepili. Ali evo, kažem, bilo je malo i opuštanja, bilo je svjetsko prvenstvo, ljudi su se malo zaigrali, došli su blagdani, prvo Božić, evo idemo sad za kojih par sati praktički ulazimo i u novu godinu. Biće opet feštanje, bit će svega, ali one s nama. Evo, ali hladno vrijeme, ovo doba godine, kalendarski je zima, nije ništa što bi mi se trebali čuditi nečemu. Kao prvo, je da je COVID poremetio sve, ali obično mi slabo i pamtimo. Gripa je nešto podsjećaju sa čim smo živjeli i prije pandemije, kao i ostale respiratorne bolesti i viroze koje su tipične za ovo doba godine. Što se tiče oboljelih od gripe, velik dio je koji je obrađen kroz bolnički trakt, jer se ljudi javljaju na hitne prijeme. U županiji trenutno sa 51. tjednom, znači od 40. tjedna do 51. imamo 117 oboljelih, od toga je 96 u samom gradu Osijeku. Simptomi gripe najčešće su visoka temperatura koja naglo raste, teško opće loše stanje, slabost te snažni bolovi u kostima i mišićima. Temperaturu trebamo skidati, uzimati dakle sredstva za snižavanje, ako je suh, podražajan, snažan kašalj, jednako tako uzeti sredstva za smirivanje kašlja, a kada on postane produktivan, to prestati, jer treba omogućiti da se sve ono iz dišnog trakta oslobodi i da izađe van. Mirovanje, što je kod svih virusa najvažnije, jer svaki psihički i fizički napor i nepotrebno se opterećivati dovodi do pada imuniteta i to je stres za tijelo, a to omogućuje virusima dakle, da plivaju i da rade ono što oni žele. Dakle, gripa se liječi ležanjem i odmaranjem. Kod većine ljudi gripa će, kaže dr. Kraljek, proći kao svaka teža viroza. Ona je rizična samo kod kroničnih bolesnika i male djece. Stoga se građane poziva na cijepljenje i odgovorno ponašanje, jednako kao i kod COVID-a koji je bez obzira na gripu još uvijek prisutan. Koji je problem trenutno breme COVID-a u odnosu na, ne znam, samo vratimo se 6 mjeseci unazad, dakle ljetno vrijeme, tamo početak 8. mjeseca i kada su se iza Gospe već ljudi počeli vraćati na svoja radna mjesta. Tu smo imali neki porast, ali mi nismo još ni tih 500 ili 350, 400 na tjednoj razini oboljelih. Ni blizu, mi imamo tu negdje 250 oboljelih kroz tjedan. Dakle, situacija je po meni vrlo stabilna, samo treba ono što uvijek govorim, sve ovisi o nama. Kako se mi budemo ponašali, tako će nam biti situacija.